Prije svega, iskrene čestitke svima koji ste uložili napor u proteklim godinama da se realizira ovaj veliki projekt obale Nojka Marinovića. Pozdravljam i njegovu obitelj. Evo danas baš na treću godišnjicu smrti zapovjednika obrane grada u herojskom domovinskom ratu i zahvaljujem Gradskom vijeću grada Dubrovnika što je odlučilo Lapacku obalu proglasiti obalom Nojka Marinovića. To je velika gesta i zasigurno zaslužena i vjerujem da će biti itekako prihvaćena u cijelome gradu, u cijeloj županiji, ali i sa posebnim osjećajem zahvalnosti u cijeloj Hrvatskoj. Ovaj projekt, kao što smo čuli, je jedna od najvećih infrastrukturnih investicija u gradu u zadnjih 50 godina. Mi koji smo prošli ovim putem prije, kad je bio jednosmjeran i uzak, znamo kakva je razlika danas nakon ove šetnje ovom prekrasnom obalom. Ja sam u šali rekao gradonačelniku i županu, Dubrovnik se širi prema moru kao da je Monako, otprilike. Ja kada govorim o konceptu modernog suverenizma u hrvatskoj politici, onda se on od načelnog koncepta, recimo u projektu vrijednom 9 milijuna eura, brzo pretvori u nešto konkretno. To znači da smo članstvom Europskoj uniji osnažili naš međunarodni položaj, dobili ogromna sredstva za razvoj, za lovljenje koraka sa drugim državama članicama koje su puno dulje nego mi živjele u demokraciji, koje su u odnosu na nas, zemlje Srednje i Istočne Europe, puno ranije ušle u Europsku uniju i dizale svoju politiku ravnomjernog regionalnog razvoja. To se vidi na ovom primjeru, vrijednom više od 9 milijuna eura, 9,3 milijuna eura. Kada vidite točkasto gdje smo sve napravili ogromne investicije, investicije bez presedana, sigurno u više od zadnjih 100 godina, onda možemo reći da se osjeti ta politika ulaganja u hrvatsku obalu, u hrvatske otoke. To se vidi ovdje i na primjerima u Dubrovačko-neretvanskoj županiji. Prije par godina imali smo također investiciju u gradu Korčuli, kreće se sa obilaznicom Orebića, da ne govorim o najvećem projektu, najvidljivijem, najreferentnijem projektu Pelješkog mosta, pa obilaznici Stona koju smo također otvorili, pa strateškoj odluci Vlade Republike Hrvatske da puni profil autoceste dođe do Dubrovnika gdje su krenuli natječaji za projektnu dokumentaciju i time šaljemo poruku da upravo ovaj jug Hrvatske koji je godinama bio u podređenom položaju u odnosu na ostale dijelove Hrvatske dođe u itekako ravnopravan položaj. Osobita mi je čast što smo danas ovdje ovim povodom. Uređenje Lapacke obale projekt je koji se desetljećima iščekivao. A mi danas možemo reći da smo ispunili taj san. Bilo je jako puno prepreka na tom putu. Mnogi nisu vjerovali da ćemo uspjeti. Niti da ćemo ispuniti zadane rokove. Izvedena su 134 pilota. Ugrađeno je oko 3500 metara kubnih betona, 660 tona armature. Asfaltni zastor pokriva površinu od 7500 metara kvadratnih. 3000 metara kvadratnih betonskog i isto toliko kamenog opločenja. Oko 740 metara kanalica i 840 metara oborinskog cjevovoda. 4 crpne stanice oborinske odvodnje, 2 agregata dodatno ugrađena u slučaju nestanka struje. 27 LED rasvjetnih tijela, 16 polera za privez brodica, 10 kamenih i 3 pametne klupe, 5 autobusnih nadstrešnica, 11 stabala muške murve i 107 parkirališnih mjesta. Kada vozila krenu Lapackom obalom, što će biti kroz 15 dana, mi krećemo u nastavak izgradnje projektne dokumentacije idućeg velikog cestovnog infrastrukturnog projekta u gradu, a to je izgradnja tunela Gruž i rekonstrukcija Gruške obale.